Zagorska liga protiv raka ove godine slavi 20. obljetnicu postojanja, a kroz to vrijeme je organizirala niz humanitarnih akcija. Nama je cilj upozoriti ljude na važnost prevencije protiv raka, na zdrav život i da do raka ne dođe ili ako već dođe da se što ranije otkrije. Organiziramo razna humanitarna događanja, koncerte, aukcije slika, imali smo i šetnje. Cilj je prikupiti sredstva da se kupe onda različiti aparati. Svakako moramo spomenuti da je u dosadašnjem radu prikupljeno sredstava u iznosu otprilike 2,5 milijuna kuna. Ta sredstva su donirana sustavu zdravstvene zaštite u Krapinsko-zagorskoj županiji, a najviše opće bolnici Zabok i bolnice hrvatskih veterana te specijalnoj bolnici Krapinske Toplice. S tim aparatima je cilj da se što prije otkrije bolest, jer svi znamo, ako se ranije otkrije, veća je mogućnost za izlječenje, ali nismo samo kupovali aparate da bi se dijagnosticiralo, nego i ukoliko već dođe do bolesti, sad zadnje je doniran aparat za limfodrenažu, što pomaže u rehabilitaciji, posebno pacijenticama s rakom dojke. Rak je bolest koja se sve više širi i u zadnje vrijeme pogađa sve dobne skupine stanovništva. Sve vrste raka, nažalost, pogađaju i najmlađe. Pacijenti su stvarno sad već i bebe. Posebno oni imaju neuroblastome, nefroblastome, leukemije. Pošast se proširila, nažalost, i na najmlađe i na stariju populaciju. Uvijek apeliramo, nemojte pušiti, živite zdravo, krećite se. To su uvijek dobri savjeti. Iznimno važno je spomenuti da je jedna od najraširenijih vrsta raka u Hrvatskom Zagorju rak dojke koji se uspješno može izliječiti ako se na vrijeme otkrije. Zagrebački folklorni ansambl doktora Ivana Ivančana već 5 godina pomaže da se taj, ali i ostale vrste raka preveniraju i što uspješnije izliječe.